Poslušajte ovu nevjerovatnu priču. Čovjek je umro, ostavivši iza sebe mladu ženu i sina dojenče. Njegov brat Amidža ponudio se da odgoji dječaka i upravlja njegovom imovinom. Majka mu je povjerovala, ali on je odmah sve rasprodao, uzeo novac i pobjegao u Ameriku. Tamo se obogatio, oženio, dobio djecu i postao milijarder, dok su njegov bratić i snaha u Jordanu živjeli u teškom siromaštvu. Nakon 15 godina Amidža se vratio u Jordan kao bogataš. Njegov bratić, sada već mladić, došao je tražiti svoj dio, ali Amidža ga je otjerao i zaprijetio mu. Istog dana, dok je s aerodroma vozio svoju porodicu u luksuznu vilu, doživjeli su tešku prometnu nesreću u kojoj su svi poginuli. Ispostavilo se da je jedini zakonski nasljednik cijelog tog bogatstva bio upravo onaj mladić jetim kojeg je otjerao. Sudbina je htjela da mu Amidža zapravo 15 godina umnožava imetak. Ponekad pravda nađe svoj put,